A mai napon az a megtiszteltetés érte Magyarországot, hogy ellátogatott hozzánk Dodik elnök úr. Imala čast da nas je posetio predsjednik Dodik. Ennek a találkozónak a története önmagában is jó. História ovog susreta szimbolizuje inače dobre odnose između Mađarske i Srba, odnosno Mađara i Srba, jer je predsjednik došao praktično u posetu Srbima u Mađarskoj i ukazao nam poštovanje što je pošao i u Sent Andreju, gde se sreo i razgovarao sa predstavnicima Srba u Mađarskoj i zato smo mu zahvalni i drago nam je također što srpski rukovodioci imaju pažnju za Srbe u Mađarskoj. To je za nas također važna zajednica, manjina, jer odnosi između Mađarske i Srbije, Mađara i Srba, mogu da budu dobri samo u slučaju ako se Mađari i Srbi u svojim zemljama osjećaju kao kod kuće i ako imaju dobar život. Gospodin predsjednik nam je ukazao čast i na taj način što se sreo i sa predstavnicima mađarske vlade i za to sam mu zahvalan. Razgovori su se vodili oko dva različita pitanja. Kao prvo, razgovarali smo o situaciji Bosne i Hercegovine i razgovarali smo o odnosima između Mađarske i Bosne i Hercegovine i složili smo se da Mađarska i dalje treba da podrži Bosnu i Hercegovinu u nastojanju da se očuva jedinstvo zemlje i da se uspostave što bolji odnosi sa Evropskom unijom. I dogovorili smo se da ćemo na taj način i u tom smislu jačati naše najviše odnose sa Sarajevom. Drugi krug pitanja o kojima smo razgovarali, to je odnos Mađarske sa Srbima u Bosni i Hercegovini. Ako želimo, možemo da kažemo i da se radi o odnosima između Budimpešte i Banja Luke. I mi smo zaključili zajedno sa gospodinom predsjednikom da ti odnosi ne dostižu nivo koji bi bio dostojan naše dve zemlje. Dakle, intenzitet tih odnosa nije takav kakav bi mogao da bude i kakve nam mogućnosti se pružaju. Tako da izgrađivanja odnosa između Budimpešte i Sarajeva mi nameravamo da ojačamo odnose između Budimpešte i Banja Luke, tako da ćemo osmisliti jednu dugoročnu saradnju između Mađarske i Republike Srpske također. Mislim da postoje široke mogućnosti za tu saradnju i da mađarsko-srpsko prijateljstvo pruža jednu dobru i sigurnu osnovu za tu ostvarivanje te saradnje i gospodin predsjednik me je uverio da nas i on podržava u toj nameri. Hvala vam, gospodine predsjedniče, što ste nas posjetili i što smo otvorili jedno novo poglavlje u odnosima naše dve zemlje.